dragi naši, evo nas u našem novom videu koji snijamo u sklopu projekta Nema zdravlja bez mentalnog zdravlja. Danas ćemo pričati o osobnim granicama. A što su to osobne granice? Osobne granice važan su dio brige o sebi, vlastitom mentalnom zdravlju. Svaka osoba ima određenu količinu prostora, fizičkog i psihološkog, koji je potreban u odnosima s drugim ljudima. Osobne granice možemo zamisliti kao neku liniju, odnosno granicu koju mi postavljamo u odnosima s drugim ljudima. One određuju to što ćemo prihvatiti u odnosu s drugom osobom, što želimo, što ne želimo, što nam se sviđa ili ne sviđa, što nam je u redu ili nam možda nije u redu. Kada govorimo o osobnim granicama, njih možemo zamisliti kao mjesto gdje ja završavam, a druga osoba počinje. Ljudi, kada imaju teškoće u osobnim granicama, oni se najčešće javljaju zbog toga jer su te granice ili prerigidne, prekrute s jedne strane, ili su previše propusne s druge strane. Primjer previše rigidnih granica bi bio kada neka osoba uvijek misli da je u pravu i nikada ne prihvaća mišljenje drugih ljudi. A primjer previše propusnih granica bi bio kada osoba prije će odustati od svog mišljenja i prilagoditi se mišljenju drugih ljudi. Kada govorimo o granicama, za neke granice u životu, osobne granice, znamo da je to naša granica i da je to nešto pre čega zapravo ne damo drugim ljudima da prelaze. A za neke granice, za velik dio granica u životu, njih tek otkrijemo, tek kada ih druga osoba prijeđe, a mi ih u toj situaciji nismo zaštitili. Što su to psihološke, a što fizičke granice? Kada govorimo o osobnim granicama, fizičke granice nekako lakše objasniti, jer se one odnose na naš osobni prostor i na naše tijelo. Fizičke granice se odnose na to koja udaljenost među nas i drugih ljudi nam je u redu, nam odgovara, osjećamo se sigurno. S druge strane, psihološke granice su nevidljive. Kada nemamo jasne psihološke granice, onda na neki način dozvoljavamo da mišljenja, emocije, raspoloženja drugih ljudi utječu na nas, naše misli, emocije, raspoloženja. Naprimjer, u partnerskom odnosu dozvoljavamo da partnerovo raspoloženje utječe na naše raspoloženje. Naprimjer, ako je partner tužan, nama je teško ostati ok, recimo biti zadovoljen u tom trenutku. Primjeri također nekih nezdravih psiholoških granica su kada nam je teško reći ne, ili kada govorimo ne umjesto da, a kada kažemo ne osjećamo krivnju, kada nam je teško reći vlastito mišljenje jer se bojimo da će nas drugi ljudi odbaciti i kada zapravo radimo neke stvari koje nisu u skladu s nekim našim željama, potrebama i našim integritetom. Zašto su osobne granice važne? Osobne granice su važne zato što služe da nas štite. One štite naš psihički i fizički integritet. Također, zdrave osobne granice zapravo temelj su kvalitetnih i zdravih odnosa s drugim ljudima. Ponekad ljudi pogrešno misle da nekakvo jasno postavljanje granica u odnosima narušava odnos. Ali to zapravo nije tako, jer čuvanjem vlastitih granica poštujemo sebe, ali zapravo zdravim izražavanjem vlastitih granica poštujemo i drugu osobu. I na taj način stvaramo kvalitetne i zdrave odnose s drugim ljudima. Također, zdrave granice doprinose našem samopoštovanju, jer čuvajući vlastite granice na zdrav način poštujemo sebe. I često ljudi, ako često dozvoljavaju da im se krše njihove granice, postaju nezadovoljni i frustrirani. I zato je zapravo čuvanje vlastitih granica važno kako bismo odbrinuli o sebi i čuvali vlastito mentalno zdravlje. Zašto ljudi ne postavljaju granice? Pa postavljanje granica je velikom broju ljudi jako izazovno. Ono što se često javlja je osjećaj straha da će se drugi ljudi naljutiti na nas ako se zauzmemo za sebe, ili strahujemo od toga da će nas okarakterizirati kao loše prijatelje, loše zaposlenike ili loše roditelje. No ono što je važno znati je da se drugi imaju pravo ljutiti i da to svakako nije naš problem, te da se imamo pravo i unatoč njihovoj ljutnji zauzeti za sebe. Osim straha, često se događa da nas sami preplavi ljutnja kada drugi prelaze naše granice i u tom slučaju važno je prvo zapravo smiriti osjećaj. Kako postaviti osobne granice? Pa za početak, bitno je uopće biti svjestan svojih granica, dakle pitati sebe što je nam ok, a što nije. Naprimjer, kada je u pitanju kašnjenje drugih ljudi, možemo sebe pitati je li nama u redu da netko zakasni, naprimjer 10 minuta, ili mi uopće ne toleriramo kašnjenje. I kada sebi osvijestimo što su naše granice, odnosno što je nama ok i što nije, važno je da to jasno kažemo drugim ljudima. Pri tome, jako je bitna i naša dosljednost, što se vidi naročito u odgoju, jer svojom nedosljednošću zapravo zbunjujemo druge ljude.
Također, ono što je bitno znati je da u odrasloj dobi smo mi ti koji smo odgovorni za očuvanje vlastitih granica, osim u slučaju nekih ekstremnih situacija poput zlostavljanja. Također, postavljanje granica nije jednokratan posao, to je nešto što činimo svakodnevno i trebamo biti svjesni da će neki ljudi vrlo jednostavno prihvatiti naše granice, nekima će trebati duže vremena, a neki nikad neće poštivati naše granice. No to je opet naša odgovornost da se zapitamo želimo li ostati u tom odnosu ili ako ostajemo u tom odnosu, kako ćemo postići da nama bude ok. I evo nas na kraju, hvala vam na gledanju i gledajte nas u sljedećem videu. Bok! Bok.